Rat na Bliskom istoku već trese turističko tržište, a ministar turizma i sporta Tonči Glavina poslao je jasnu poruku turističkom sektoru kako sezonu mogu spasiti jedino niske cijene. Uputio je apel svim djelatnicima u turizmu da smanje cijene za 10 do 20%, što se njima i nije baš svidjelo. A cijena se prvenstveno ne formira na temelju ničeg, nego na temelju troškova. S obzirom da su iznajmljivačima, isto kao i svim ostalim građanima u Republici Hrvatskoj, svi troškovi energije, odvoza smeća, vode i ostalih davanja značajno poskupili. I posebno uzevši u obzir da su u prošloj godini iznajmljivačima porezi podignuti između 300 do 500% plus povećanje boravišne pristojbe, tu njegovu ideju, da tako to nazovem, odnosno prijedlog, smatram u konačnici priče nerazumnim. Jer ne znam na temelju čega bi ljudi mogli spustiti cijene koje su realno postavljene i za koje je isto potrebno naglasiti da većina iznajmljivača nije ni mijenjala cijene od 2023. godine, bez obzira što je u međuvremenu došlo do značajnih poskupljenja. Tako da bi volili čuti obrazloženje ministra na temelju čega je napravio takvu analizu da je tako nešto moguće. U privatnom smještaju su se zadnjih nekoliko godina podizale cijene ubrzano, međutim sada su one stabilne, tako da razloga za podizanjem, a kamoli spuštanjem cijena nema. Svatko ko nudi kvalitetnu uslugu i vrijednost za novac, mislim da je realno i ocijenio koliko vrijedi jedno noćenje, tako da ja ne očekujem neko veće povećanje, ali neko veće smanjivanje. Mislim da privatni smještaj nikad nije bio problem što se tiče cijena, barem zadnje 2 godine, ali dosta vanpansionske ponude itekako bilo problem i mislim da je ministar se upravo referirao na te stvari. Dakle, ministar Glavina nije mislio na privatne iznajmljivače, smatra Barbara Marković, već na one u turističkom sektoru koji imaju nerealne cijene. Njegov apel o snižavanju cijena opravdava. Meni je realno da se apelira na određene sektore, odnosno određene segmente turističkih djelatnosti koji su bezobrazno povisile cijene i kao tako mislim da je izjava opravdavajuća u smislu da se cijene spuste tamo gdje su nerealne. Međutim, opet kažem, s obzirom da mi zastupamo sektor privatnog smještaja, mi trenutno držimo doista dobre cijene, ima ponude za svakoga, raznovrsne su cijene, tako da mislim da mi ne ulazimo u tu strukturu od 10 do 20%. A gdje su vama cijene nerealne? Pa nerealne su u vanpansionskoj ponudi, dakle imate dosta naših gostiju, recimo koji borave u apartmanima, koriste uslugu marketa, recimo to je problem. Market na otoku, market u priobalju ili na kontinentu cijene nisu iste, recimo to je jedan veliki upitnik. Imate drugu vanpansionsku ponudu što se tiče ugostiteljskih objekata, dakle imate pop-up restorane koji izađu na 3 mjeseca i očekuju da će u 3 mjeseca zaraditi čuda, a imate vrhunske ugostitelje koji radi 12 mjeseci na koji isto tako treba obratiti pažnju. Tako da je dosta toga, obilan je turistički sektor, ali mislim da se treba referirati na one doista nerealne cijene i oni koji ne nude vrijednost za novac. Mislim da je to bila poanta. S druge strane, Hana Matić smatra da se ta izjava odnosila na sve djelatnike u turizmu i da se nema tu prostora spekulirati je li se odnosilo na ove ili one djelatnike. Ministar je, koliko sam ja čula, rekao da se to odnosi na kompletni turistički sektor, a to podrazumijeva i male iznajmljivače. Ja sam sigurna da postoje neki, ali mi pričamo tu o iznimkama, kako po pitanju ugostitelja, tako i po pitanju malih iznajmljivača, koji možda zaista postavljaju nekakvu nerealnu cijenu jer funkcioniraju samo jednu sezonu. Ljudi koji su dugo u ovom poslu, a to je većina iznajmljivača i većina ugostitelja, znaju kako se formiraju cijene, na koji način je formira, zašto je baš takvu formira i mislim da je da se ministar zapravo referirao na cijeli turistički sektor. Opet ponavljam, bez ikakvih analiza i nije nam jasno da država nije predložila da će eventualno smanjiti nekakve poreze, davanja ili na neki način u konačnici priče i Ministarstvo turizma možda sebi nešto srezati radi toga da bi također pokazalo svojim primjerom kako se to smanjuju cijene. Pokazao je Tonči Glavina kako se smanjuju cijene tako što je svojoj vili na Klisu, kako on kaže, smanjio cijenu najma još prošle godine i to za više od 10% i sada je popunjena cijelu sezonu. Iako su se mediji raspisali kako cijenu nije smanjio. A može li se ministrovim primjerom postići konkurentnost na tržištu? Mislim da mi imamo cijene slične kao i u ostalim zemljama Europske unije.